Ovo nije samo palača, ovo je mjesto gdje se 400 godina upravljalo jednim od najvećih carstava u svijetu. Dobrodošli u Topkapi palaču, srce Osmanskog carstva. Ovo je prvo dvorište Topkapi palače, ujedino i najveće dvorišta cijelog kompleksa. Za razliku od ostalih dijelova palače, ovdje su mogli ući obični ljudi, trgovci, vojnici, putnici i diplomati, koji su obilazili Istanbul. Zbog toga se ovo dvorište često nazivalo vanjsko dvorište palače. U vrijeme Osmanskog carstva ovdje su se održavale vojne parade, ceremonije i okupljanje janjičara, elitne vojske sultana. U ovom dijelu palače nalazile su se i različite radionice, pomoćne zgrade koje su služile dvorskom sustavu. Jedan od najzanimljivijih građevina u tom dvorištu je crkva Hagija Irene, jedna od najstarijih crkava u Istanbulu koja potječe još iz vremena Bizanskog carstva. Iako ovo dvorište je bilo otvoreno za mnoge ljude, i dalje u palaču nije mogao ući bilo tko. Za ulazak u sljedeći dio kompleksa moralo se proći kroz posebnu kapiju i od tog trenutka pristup je bio strogo kontroliran. Evo, nalazimo se u drugom dvorištu. Prošli smo, ali ima jedan mali problem. Uzeli su nam mikrofone, drona, sve živo, znači doslovno kameru bez mikrofona. Ne znam zašto nismo mogli mikrofon. Ovo je drugo dvorište, gdje je bila jezgra osmanske vlasti. Ovdje je bio divan ili ti vijećnica u kojoj su se veziri raspravljali o sudbini carstva. A odmah tu, s desne strane, palačna kuhinja. Ona je bila ogromna jer se kuhalo za 1000 ljudi svaki dan. Sultan je imao posebne kušače hrane da ga neko ne bi otrovao. Dakle, i politika i sigurnost, sve je ovdje bilo na najvišoj razini. U drugom dvorištu nalazio se i ulaz u harem, privatni dio palače gdje su bile sultanove supruge i obitelj, ali ulaz u harem se dodatno naplaćivao i nismo ulazili jer nismo bili nešto posebno oduševljeni, pa smo taj dio preskočili. Prije ulaska u treće dvorište dolazimo do kapije koja se naziva kapija sreće. Ovdje možete vidjeti kako je osiguranje nekad čuvalo ulaz, ne bi li tko drugi došao u posjet. Jer je ovo bio jedan od najvažnijih dijelova cijelog kompleksa, jer je upravo ovdje počinjao privatni prostor sultana. U ovaj dio palače nisu mogli ulaziti obični ljudi, nego samo odabrani dužnosnici i posebni gosti. Odmah nakon ulaska nalazi se dvorana za audenciju. U toj prostoriji sultan je primao strane ambasadore, visoke državne dužnosnike i posebne goste. A ovdje su se vodili važni diplomatski razgovori i predstavljali darovi koji su donosili strani vladari. Kao što možete vidjeti, sa lijeve strane dvorane nalazi se prozor sa zlatnim rešetkama. Upravo tu strani ambasadori, carevi i ostali su dolazili predstavljati darove za sultana. A sa desne strane dvorišta nalazile su se zgrade Enderun škole, elitne palačne škole u kojoj su se obrazovali mladići koji su kasnije mogli postati visoki dužnosnici Osmanskog carstva. U tom dijelu se danas nalazi prostor gdje su izložene odijela osmanskih sultana. Pa smo i mi ušli u jednu od tih prostorija gdje možemo vidjeti originalne sultanove odjeće, stare nekoliko stotina godina, izrađene od luksuznih materijala poput svile i brokata. Kao što možete vidjeti, sultani su bili dosta pretili ljudi. Dok smo obilazili dvorište u krug, došli smo i do dijela gdje se nalazio sultanov vrt, mirni prostor palače gdje je sultan mogao šetati i odmarati se daleko od državnih poslova. U blizini tog dijela nalazi se i carska riznica, gdje su se nekad čuvali dragulji, zlato i neki od najvrijednijih predmeta Osmanskog carstva. Mi ovaj puta nismo stigli ući unutra, zato što je zatvoreno upravo kad smo trebali zakoračiti unutra. Poslije toga smo otišli do terase palače, odakle se otvara prekrasan pogled na Bospor,
tjesnac koji stoljećima povezuje Europu i Aziju. Upravo s ovog mjesta su mnogi sultani promatrali brodove koji dolaze u Istanbul i kontrolirali jednu od najvažnijih trgovačkih ruta tog vremena. I dok stojite ovdje i gledate Bospor, lako je zamisliti kako je upravo iz ove palače nekad upravljano jednim od najvećih carstava u povijesti svijeta. Od bitnih informacija što trebate znati, znači ulaz vam je oko 2720 turskih lira ili 55 eura. Možete platiti karticom ili u njihovoj valuti. Ne možete u eurima. Tako je. Znači, poprilično se ima šta proći, znači možete komotno pola dana prolaziti, a odvojiti cijeli dan, znači cijeli dan odvojiti. Tako da imate što šta vidjeti. Generalno cijena možda malo je velika, ali to je ko kako gleda, da li će se nekome svidjeti ili neće. Uglavnom, meni osobno je precijenjeno. Nije mi toliko wow doživljaj, s obzirom da je 55 eura. Da, i meni isto osobno precijenjeno, zato smo i rekli to tako, a možda će se vama svidjeti, možda vama i neće biti precijenjeno, tako da svakako obiđite i pogledajte jel imate što obići. I to bi bila najveća znamenitost u ovom gradu. Uglavnom, s obzirom da smo išli onako polako, pa sigurno na 3 sata smo bili unutra i napravili smo 6000 koraka, sad da vam to šta znači, ali čisto da vam okvirno, s tim da nismo još ni završili, ali čisto okvirno da vam kažemo koliko ima koraka, točnih kilometara za obići, jel? Da, na ulasku će vas pregledati, morat ćete odvojiti svu elektroniku, mobitele, satove i sve, ne smijete nositi znači mikrofone i tako neke stvari. Uzeli su nam mikrofone od Osmo Pocketa, meni su uzeli dron, uzeli su mi od Osmo Pocketa, imam onaj stalak dole, od 360 kamere, onaj stalak dole di staviš na pod i to su mi uzeli, uglavnom ono... Ne daj Bože da nekoga rigorozne su mjere. Time, tako da od plastičnog dijela, jel? Tako je, bezovu palicu ne nosite ni slučajno, neće vam proći i to bi bilo to. Eto. I da, nešto što smo vam zaboravili reći, a to je da nismo posjetili harem, pošto se naplaćuje dodatnih 20 i možda i 5 eura, nisam sad siguran, ali u biti to su sobe, ima puno soba gdje su te žene od sultana boravile. Sad, da li je to toliko zanimljivo i da li vrijedi još toliko novaca, baš i ne, jer bi ispalo da sam dao skoro 200 eura za posjet Top Kapiju, jel? Posjet Top Kapiju, jel? Malo je teško se izgovoriti. Uglavnom, nismo zbog toga išli u harem. Markane, puši kur.